O jednoj aktualnoj i, ako mogu tako reći, uvijek vrućoj temi, pogotovo u jednoj zemlji kao što je Hrvatska, o demografiji, razgovaramo sa demografom, doktorom znanosti Nikolom Šimunićem. Nikola, dobar vam dan, dobar nam došli i evo hvala što ste se odazvali. Evo, hvala vam na vašem pozivu, dobar dan svima, vama i vašim slušateljima i gledateljima. I evo, drago mi je da postoji interes za demografskim temama, tako, zahvaljujem još jednom. U razgovoru, u dogovoru, ako mogu to tako reći s vama, dvije su se glavne teme iskristalizirale i njih ćemo se dotaknuti, dakle, tijekom ovoga razgovora. To je jedan projekt Hrvatske zaklade za znanost i druga tema je osnivanje Hrvatskog demografskog društva, ali ajmo možda malo da krenemo iz početka, ako mogu tako reći. Zašto je toliko demografska slika veliki problem u Hrvatskoj? I je li to problem samo u Hrvatskoj ili cijela Europa brine brigu sa padom broja stanovnika i sa, možda vi demografi toliko se i ne istražujete to, ali sa promjenom slike stanovništva, ako mogu tako reći? Pa evo, dobro ste to zaključili. Naime, demografska problematika nije samo u Hrvatskoj prisutna, nego i diljem Europe, diljem, ajmo reći, tog modernog razvijenog svijeta. Naime, ako pogledate strukture stanovništva, ako pogledate kretanje stanovništva u svijetu, jasna je stvar da one zemlje koje su sada možda u nekom manjem razvojnom stadiju u smislu gospodarskog razvoja, one bilježe visok natalitet, jako mnogo se tamo djece rađa, dolazi do prenapučenosti na tim kontinentima, u tim zemljama i normalno da to onda potiče migracije i, ajmo reći, prestrukturiranje svjetskog stanovništva. Sada, što se tiče Europe, poznata je činjenica, odnosno Europske unije, Europe kako želite, da je star kontinent, da dominiraju populacije 60 godina i više, dakle starije stanovništvo. Brojni su čimbenici koji su do toga doveli, a ja bih istaknuo možda dva najbitnija, to vam je smanjenje fertiliteta, odnosno plodnosti stanovništva, koje, dotaknut ćemo se možda toga kasnije, ali ono je mjereno, dakle, prosječnim brojem, ajmo reći, djece na prosječni broj majki u fertilnom razdoblju, dakle od 15 do 49 godina. To je jedna problematika, a druga problematika vam je što je zapravo ukupna očekivana dob stanovništva znatno povećana. Evo, samo da vam rečem informaciju, 60. godina vam je očekivana dob bila možda nekih 67-8 godina, sad je to već prema 75-80 godina. Dakle, produljuje se trajanje života. Je li kod prirasta jedan od osnovnih čimbenika biologija, ako mogu tako reći, koju ste spomenuli, ili ipak čak to je jedna odluka u modernom svijetu, zbog svoje karijere, zbog ovoga, zbog onoga, imat ću djecu kasnije, a onda će imati samo recimo jedno dijete? Tako je, to vam se događa. Naime, prijašnjih godina vam je bilo potrebno, vi sami znate, i u agrarnom društvu, pa i u industrializaciji vam je bilo potrebno više djece koja su radila u tim obiteljskim zadrugama na poljoprivrednim gospodarstvima, a kako se svijet promijenio, kako je došlo do modernizacije, dviju industrializacija digitalnog doba, tako vam je zapravo nekako došao trend smanjenja broja djece. Međutim, tu je više faktora. Tu je, osim same kvalitete života i troškova života koji utječu na planiranje obitelji, tu možemo još istaknuti i stupanj obrazovanja, jer sad se više i više, naročito ženska populacija, sudjeluje u obrazovanju, tercijarnom obrazovanju, tako da se ta dob imanja prvog djeteta i drugog djeteta seli prema kasnim 20-ima u rane 30 i slično. Dakle, prema onom, ajmo reći, problematičnijem dijelu fertilnog razdoblja, što nanosi i posljedice, naravno. Jasno, evo, Hrvatska ima te valove iseljavanja, nekako i naši političari uvijek govore o toj nekoj, 1901. kada je primjerice u Lici živjelo, 200.000 stanovnika. Možda je moj neki dojam subjektivni, ali možda sam u krivu, da je malo ipak to iseljavanje zastalo prošle godine. Imali smo prije 7-8 godina onaj veliki val, pogotovo u Irsku. Čini mi se da sada ipak malo je to zastalo. Pa je, samo ja bih naglasio, ovo je zgodna prilika da vam to i ispričam. Naime, kroz 20. stoljeće je bilo više valova, 7-8 valova iseljavanja. Selilo se u SAD, selilo se u Latinsku Ameriku, u Australiju, u zapadnu Europu i tako dalje. Međutim, ovaj val koji je zadesio Hrvatsku, odnosno naše društvo, nakon pristupanja Europskoj uniji, kad su otvorene granice, vam je u rangu svih tih velikih valova kroz 20. stoljeće. I sad, problematika vam je ta što službena statistika bilježi osobe, odnosno MUP, a onda isto službena statistika DZS,
vam bilježi osobe koje su odselile i doselile na temelju prebivališta, prijave i odjave prebivališta. I takva vam statistika kaže, evo, jedan podatak samo, dakle od 2011. do 2021. da je Hrvatska izgubila 115.000 stanovnika migracijama. Međutim, ako vi uzmete vitalnu statističku metodu, ako uzmete u obzir 2 popisa, rađanja i umiranja između ta 2 popisa, dolazite od brojke preko 290.000 stanovnika koje je Hrvatska, dakle, mi migracijskim odnosom mehaničkim putem izgubila. A to su za jednu zemlju od, 3,5-4 milijuna stanovnika, to su veliki demografski gubici. To sam baš htio reći, to nije jako mnogoljudnije zemlje ne bi tek tako prošle. Ja. A vi ste me pitali za ovaj zadnji val. Došlo je do usporavanja, zapravo došlo je u jednu ruku do kompenzacije tog iseljavanja sa stranim radnicima, pa se onda stvorio privid da se manje iseljava. Zaista je 2017. bila vršna godina, ajmo reći, od 2013. u tom iseljavanju prema najviše Irskoj, Austriji, Njemačkoj i ostalim zemljama, Belgija, Nizozemska, Švedska. Dosta se ljudi vraća, to je jako bitna činjenica, ali sad je činjenica ta da vam je ona baza stanovništva koja bi odselila zapravo smanjena i vi nemate više toliko ljudi koji bi odselili. Ja tu moram jednu stvar istaći, naime, onda gdje vidim problematiku, mladi ljudi, pogotovo u ruralnim područjima, često bivaju zaslijepljeni sa svjetlucavošću tih zapadnih zemalja, velikih gradova i slično, i onda misle ako odu u veliki grad da će to donijeti odmah velike poslove, velike ugovore i slično. Hoće pojedincima, međutim, smatram da kvalitetan život mogu ostvariti svojim ruralnim sredinama, jer po mom mišljenju, evo, mi smo jedna od rijetkih zemalja gdje je stvarno kvaliteta života iznimna. Da. Tu bi još nadodao jednu stvar, specifičnost Hrvatske. Mi smo turistička zemlja i turisti kad dolaze na Jadran u dijelove Hrvatske, to dolaze oni ljudi koji si mogu priuštiti putovanja u Hrvatsku. I naravno kad domicilno mlado stanovništvo kad gleda te ljude u kakvim vozilima dolaze, kako su odjeveni i tako dalje, normalno da pomisle, ok, otićemo tamo i tamo ćemo ostvariti isto što i ovi imaju. A činjenica da je život mnogo kompleksniji. Da, možda im je dobra pouka i što masa mladih, uglavnom ljudi koji se vraćaju u Hrvatsku, kažu opet, nigdje se ne živi kao u Hrvatskoj. Istina, da. Da. Samo sam htio reći o valovima ovima u 20. stoljeću. Evo da nije bilo Hrvata, Čile možda sad ne bi imalo predsjednika. Znači ima i uspješnih Hrvata negdje u svijetu. Naravno. Ima diljem Latinske Amerike mnogo uspješnih Hrvata u pojedinim zemljama, samo što možda interes za za potomcima naših iseljenika i našim iseljenicima, raznim generacijama, možda u našoj zemlji nije toliki bio. Sada kad je ta problematika pokazala što sve može se urušiti, koji sustav, znači mirovinski, obrazovni, socijalni sustav, socijalne zaštite, onda vidimo zapravo i kad je identitet doveden u pitanje, onda vidimo da itekako dijaspora je ogromna demografska prednost za Republiku Hrvatsku, za razvoj narednih godina. Vratit ćemo se malo kasnije toj temi. Evo, ja sam propustio u najavi reći da vi dolazite sa Instituta za istraživanje migracija. Tamo, dakle, radite već dulji niz godina. Pa ajmo se vratiti onda onome što sam ja spomenuo u najavi, a to je, dakle, taj jedan veliki projekt koji ćete dobiti ili ste već dobili? Dobili smo, evo. Hvala lijepa. To je velika stvar za Liku, za Gospić. Naime, u svoj toj priči zapravo ime demografa Nikola Šimunić nije bitno, nego je bitna poruka da mladi ljudi ovdje i u ostalim dijelovima ruralnim Hrvatske, kao Banovina, Dalmatinska Zagora, Kordun i slično, da mogu uspjeti samo ako se jako trude. Naravno, tu je i žrtva obitelji i slično. Što se tiče tog projekta, dakle, to je bio natječaj Hrvatske zaklade za znanost, ona vam je osnovana 2001. godine. 2013. je preuzela od Ministarstva tadašnjeg znanosti i obrazovanja i športa razvoj karijera mladih stručnjaka, ali i dodjeljivanje sredstava za znanstvene projekte. Specifičnost ovog projekta je što je to kompetitivni projekt koji je bio na 3 recenzije u Europi i poslije toga je panel vrednovao, dakle, sve projekte koji su dobili pozitivne recenzije. A evo, moram se i pohvaliti da je to sa područja Like, odnosno Ličko-senjske županije, drugi projekt koji je dobiven i drugi projekt zapravo koji je demografske tematike, dakle od 2013. godine, od kad projekti se dodjeljuju.
ima jedna mala i zanimljivost, dakle ništa u životu ne ide glatko, pa ni i specifičnost. Naime, te 2024, odnosno prošle godine, sam bio u 7. godini od stjecanja doktorata i do sad su bila uvijek pravila da se do 7 godina mogu prijaviti ovakvi uspostavni istraživački projekti. I eto, spletom okolnosti, oni su to, Hrvatska zaklada za znanost je to podigla na 10 godina, dakle to je kao da je bio znak sjedi i piše projekt. I početkom godine, evo par mjeseci sam ga pisao, ali projektna ideja nastajala sigurno 10 godina. I satkana je od uspona i padova u zdravstvenom sustavu i drugima. Odlično. Što će taj projekt donijeti? Što će, ako mogu tako reći, značiti za širu zajednicu? Evo ovako, zamislio sam to kao pokušaj mjerenja demografske otpornosti hrvatskih gradova i općina, baziran na mnogo indikatora, na kompleksnoj statističkoj i na bazi kompleksnih metoda koje planiram primijeniti, odnosno moj tim i ja. Nakon što razradimo svu tu problematiku, izračunamo indikatore, nastojat ćemo dobiti zapravo izračun demografske otpornosti hrvatskih gradova i općina, a onda ćemo izabrati nekoliko njih najotpornijih i najneotpornijih, pa ćemo tamo provesti psihološko i ekonometrijsko istraživanje, da baš vidimo kako ta otpornost, odnosno neotpornost, utječe na kvalitetu života ljudi u tim gradovima i općinama i na neke ekonomske parametre, pa i sociološke u perspektivi. Ono što bih istaknuo da je u Hrvatskoj, mi smo mala akademska zajednica, jako je teško skupiti projektni tim. Pogotovo kad vam se stavi kao kriterij da to budu ljudi koji su u ranoj fazi istraživanja, dakle kojima je 10 godina od doktorata proteklo, od 2 do 10 godina. Meni je to pošlo za rukom da okupim 6 ljudi plus koji su iz raznih hrvatskih institucija i ono što je zapravo glavna dodana vrijednost ovog projekta je što ću, odnosno na projekt će se zaposliti 2 istraživača na 2 godine. Ili ću pokušati dobiti jednog istraživača na 4 godine. Mislim da je to prava dodana vrijednost ove projektne priče. Tako da, ispravite me ako griješim, negdje krajem prošle godine ste nama novinarima dojavili da kreće osnivanje Hrvatskog demografskog društva, ili je to možda bilo i prema ovom, nema veze, vrijeme brzo prolazi, pa možemo se malo dotaknuti te važne teme. Pa evo, veseli me da smo pokrenuli Hrvatsko demografsko društvo. Nakon raspada bivše države, Hrvatska nije imala tako društvo koje će okupljati demografe prvenstveno, ali i sve stručnjake koji ima interes stanovništvu koji je temeljni resurs svake države i javila se ideja zadnjih godina, inicijativa. Drago mi da sam bio jedan od inicijatora tog osnivanja društva. Mi smo prošle godine imali skupštinu na kojoj smo praktički inicirali osnivanje društva i sad je ideja da se narednih godina što više ljudi uključi u rad društva i da pokrenemo demografske kongrese svake 2 ili svake 4 godine i da pokrenemo demografski znanstveni časopis. Dakle, ideja je jačanje demografije pa i srodnih disciplina u tom stručnom smislu. Uvažavam naravno gospodu, ali evo, bit će mi drago ako uz Akrapa i Šterca stručnjak o demografiji konačno na dnevniku bude i Šimrć. Pa, bit će sigurno prilika, naravno. Meni je drago da su i kolege i Šterci i Akrap i Pokus Živić i ostali naši eminentni stručnjaci demografski u Hrvatskoj upućeni u rad društva, članovi su društva, podržavaju rad društva. Ovo je prilika da istaknem da je predsjednica društva naša demografkinja Rebeka Mesarić-Žabčić koja radi na Institutu za društvene znanosti Ivo Pilar, a nas par je potpredsjednici su društva, dakle kolega Krešimir Ivanda sa Ekonomskog fakulteta, katedra za demografiju, kolega Marin Strmota također sa Ekonomskog fakulteta i kolega Petar Feletar, on je sa Fakulteta prometnih znanosti. Tako da eto, to je relativno mlada ekipa koja je voljna tu našu demografiju pokušati izdignuti što je više moguće. Demografsku sliku Hrvatske je nastojala prije 2-3 godine popraviti i vlada Republike Hrvatske. Ne znam jesu to još uvijek aktivne mjere. U jednom trenutku je bilo komentara da se ti mladi Hrvati koji su otišli u inozemstvo ne žele vraćati ni za onih, čini mi se da je bilo 200.000 kuna ili tako nekakva mjera. Tako je. Koje su trenutne neke mjere koje u Hrvatskoj se čine da bi se ljudi prvenstveno možda vraćali, iako je po meni nekako osnovni zadatak zaustaviti iseljavanje, ali da bi se ti ljudi vraćali, imaju li uspjeha te mjere
Kakve imate podatke? Pa evo, proteklih godina je dakle bila uvedena ta mjera Biraj Hrvatsku gdje je se poticalo mlade ljude koji imaju, pogotovo koji imaju poslove vani, svoje firme i slično, da prenesu svoje poslovanje u Hrvatsku. Ja mislim kad sam tada gledao još 200-tinjak mladih obitelji je vraćeno iz inozemstva, sad vjerujem da je ta brojka i veća. Međutim, u međuvremenu je donesena strategija demografske revitalizacije Republike Hrvatske, a ona vam sadrži u 2 područja zapravo niz mjera koji se nastoji od državnog vrha preko regionalne do lokalne samouprave utjecati na poboljšanje, hajmo reći, i kvalitete života u lokalnim sredinama, a i nastoji se da se malo taj balans između posla i obitelji da se nekako uravnoteži, pa da se tako stvori ozračje da se unutar obitelji što više djece rađa. Moram istaknuti da je demografska problematika izuzetno kompleksna, zato što koje god vi mjere da pokušate primijeniti, rezultati će biti tek dugoročno vidljivi. Dakle, da podijelite ne znam koliko novaca, gradilišta i slično, to ne znači da će rezultirati time da se, na primjer, natalitet poveća. To je ipak stvar obitelji, ali i stvar biologije, jer znamo sad ono što sam spomenuo na početku, to seljenje imanja djece u 30. rane 30. pa i sredinu 30. nosi sa sobom i neke medicinske okolnosti, posljedice koje itekako mogu zakomplicirati parovima i manje djece. A to je isto jedna od problematika koja nam tek dolazi. Tako da uspješnost mjera, gledajte, svaki vam grad i općina imaju neke... Svi imaju neke poticajne mjere. Da? Svi imaju neke poticajne, pa negdje imaju rasterećenja za mlade obitelji, negdje se dodjeljuju građevinska područja, negdje je umanjenje cijene vrtića. Smatram da jedino hijerarhijski, ako se pristupi konsolidiranom djelovanju na problematiku, da to može polučiti rezultatima. S tim da opet činjenica da diljem Europe postoje regije koje su nemjerljivo bogatije od hrvatskih regija, a koje depopulaciju, na primjer, nisu uspjeli riješiti. Da, to je, mislim da je Skandinavija najbolji primjer, oni isto imaju puno problema s tim. Da. Tako je. Skandinavija je, pa i neke španjolske, škotske regije, na primjer, koje su dosta bogate regije, a bilježe pad broja stanovnika u rangu i Hrvatske, između ostalog. Što se tiče tih mjera, opet kažem, potrebno je mnogo godina, potrebno je zajedničko djelovanje, potrebno je da, ajmo reći, svi pušu u istom smjeru. Dakle, bez obzira na političke opcije, bez obzira na ideološke nekakve pozadine i slično, ideja mora biti da se poveća broj djece, da se potakne obitelji da imaju što više djece u ovim okolnostima kad su prisutne i razne geopolitičke krize, imali smo i pandemiju i zapravo svakih par godina se nešto dogodi, pa potresi, pa uvijek su neke... Da. Možda tak ljudi razmišljaju, pa neću ni donositi dijete na svijetu, na ovakav svijet kakav je trenutno. Pa da, ima sigurno i takvih razmišljanja. Pa evo, ja ću vam biti iskren, ja imam prekrasnog sinčića od 1 i 8 mjeseci, imam 39 godina, dakle isto sam bio, pa neću reći zaveden, nego u tom nekom filmu, ok, idemo najprije završiti školu, pa idemo pokušati stambeno pitanje riješiti, a onda ima djecu. A smatram da je to možda bilo pogrešno. Da. Ali opet je to razmišljanje o tom djetetu, jer želiš mu sve pripremiti, pa onda njega donijeti na svijet. Tako je, upravo to, a život je nepredvidiv. Život je nepredvidiv, da. I Nikola, kako lagano idemo prema kraju razgovora, da ne bismo previše duljili, moramo se dotaknuti naše Like. 2021. nas je bilo toliko koliko nas je bilo. Skeptici i pesimisti kažu da nas je u međuvremenu, dakle to su svega 4 godine, još 5-6 tisuća manje. Ne vjerujem tome, ali... Pa čujte, dovoljno je provozati se malo selima našim pa vidjeti koliko na svakoj drugoj kući stoji, prodaje se, ali to nije samo sad prisutno, nego i već godinama. Ali ja vjerujem nekako, nastojim biti pozitivan u promišljanjima i vjerujem da naredne godine, naredna desetljeća da donose ipak neki demografski boljitak Lici, da će više se djece rađati, da će se mladi u većoj mjeri vraćati u Hrvatsku, jer ne vidim razlog zašto ova predivna regija ne bi sve svoje potencijale u punini iskoristila. Dakle, smatram da vrijeme Like tek dolazi, pogotovo sad u ovim vremenima kad je turizam postao selektivan, kad je bitno pronaći mir negdje u bespućima ruralnom kraju Lika, a Lika je idealna za takve neke
stvari. I još moram naglasiti da radi se također i na digitalizaciji čitave regije, to vam je poznato iz raznih projekata i smatram da će to također potaknuti mlađe obitelji, pogotovo te digitalne nomade, takozvane, odnosno ljude koji rade u ruralnom području, a za firme u, ne znam, Norveškoj, Španjolskoj i slično, da će ih u većoj mjeri potaknuti da se vrate u Hrvatsku, da dosele u Liku i da eto, doprinose zajednici i boljitku zajednice. Jasno. Jesmo li nešto važno propustili reći možda? Pa eto, Vjerojatno jesmo jer je širok pojam demografije, ali... Širok je pojam demografija, evo, mi stvarno nastavimo raditi na raznim istraživanjima i sam se bavim i fertilitetom i sad posljednje vrijeme i generacijskim strukturama, jer je jako bitno kako mjere adresirate u pojedina područja gdje pojedine generacije dominiraju, tipa alfa, boomeri i ove razne. I tako da, ne znam, ovaj godina bila dosta plodonosna u istraživačkom smislu, a i ono što je zanimljivost isto sve ove priče, ovaj projekt je također nastajao u vremenu od ponoći do 4-5 ujutro, kad mali ode spavati, tako da možda treba radno vrijeme prilagoditi tome da se radi od ponoći do ujutro do poluća rezultatima. I još samo nešto za kraj, Nikola, evo, Lika je miran kraj, jako je puno došlo radnika iz inozemstva. Jasno, oni su, za razliku od nekih vremena kad su Hrvati išli recimo u Njemačku, ovo su ljudi ipak koji su zbog svoje boje kože, zbog svega prepoznatljivi, ali nema nikakvih incidenata, a i oni možda mogu donijeti danas sutra neko bogatstvo. Pa vjerujem da mogu, oni dolaze iz kulturološki različitih područja, to je različita nacionalno opredjeljenje, vjersko i slično, ali smatram da i oni donose neku dodanu vrijednost ovome kraju. U konačnici možemo učiti od njih o drugim kulturama, drugim načinima privrede i slično. Sad, koliko će to trajna migracija biti, to je pitanje. Hoće li ti ljudi zaista se ovdje zadržati, dovesti svoje obitelji? Neće, ali činjenica je da u svakom migracijskom procesu vi ne dobivate samo statističke podatke, odnosno broj doseljenika, nego vi dobivate ljude iza toga, sudbine iza toga. I vjerujem da ti ljudi mogu doprinijeti našoj zajednici, mogu oploditi, ajmo reći, privredu ovih ruralnih prostora koji trebaju svježu krv. Tako da vidim tu potencijal u budućnosti. A svježe ličke krvi ima. Mislim da nema kraja u Hrvatskoj gdje nema Ličana i mislim da nema zemlje u svijetu gdje nema Ličana, pa možda će se odlučiti i vratiti pa da nas bude što više. Nikola, hvala. Evo, hvala vam na pozivu i rado ću se uvijek odazvati vašem pozivu. Hvala na prilici za malo razgovora o demografiji. Hvala lijepa. Hvala lijepa.